Sedmica, prvi dio 250 strana, drugi dio zbirke je 250 strana, znači ukupno 500 strana i zbirka inicijalnih testova koju dobijete na poklon. Ona ima negdje 110 strana. Tu zbirku obavezno sačuvati jer će vam trebati za polaganje nacionalnog ispita idealnog materijala. Takvi zadaci dolaze i u tom ispitu na kraju 8. razreda. Vjerojatno će biti obavezan od ove godine. Nadajmo se. Kako ne bi bilo tih lažnih odlikaša. To je to. Imate onaj drugi video gdje možete vidjeti. Znači u prvom dijelu su uvijek zadaci samo zadani u obliku testova, dok su u drugom dijelu svi detaljno objašnjeni. U 7. razred imate i dodatak, video instrukcije i upute i objašnjenja. Javite mi se mailom pa ću vam dati link. I to je to od nas za vas.